nije zastupnik. Gledajte, ja sam sad kao predsjednik, dakle, mučim se ko Isus da na neki način stavimo ove pokliče poput za dom spremni tamo gdje ne mjesto, a to znači sa strane, tako to, nema da ćete. A ti si shvatio da sada da se ne mogu te preodgojiti, imam afiniteta i ambicije da te preodgajam. Međutim, između za dom spremni i Slava Ukrajini nema razlike. To je poklič najradikalnijih šovinista zapadne Ukrajine koji su radili s nacistima i pobili stotine tisuća Poljaka, Židova što su stigli, to je činjenica. To je jednako stari hrvatski pozdrav kao što je Slava Ukrajini i Zik Hajar stari Njemački. Dakle, to ne želim slušati u hrvatskim prostorima. To što su se neki zapadni lideri, posebno u Kanadi, na to navukli, ili su nepismeni, ili su naprosto takvi kakvi jesu, ja neću. Dakle, za mene to sve isto. Onaj koji je bio saveznik, neka izmisli drugčiji pozdrav. Neka izmisli drugčiji pozdrav. Slava hrvatskim braniteljima, domovini vjerni, slava Hrvatskoj. Neka mi maknu i Ukrajinu i Rusiju. Kijev mi je dao, Moskva još daje. I ne znam što je bilo na Moskvu. Oni koji su se sami priredili, uključujući Amerikance. Dio te priče ne izostava. Mogu reći, hoću reći i treba reći. I znam. Ljudi svi imaju svoje mišljenje o svemu. Ja ne mogu ljudima u dijalogu reći, gledaj, nemaš pojma o stvarima koje su se događali, nisi informiran, ne informiran, govoriš emocionalno, ne vidiš stvari. Ali tu ću staviti. Dakle, nemam pojma kada se dogodilo u Moskvi i u Kijevu.